Ti si došao ovdje, došla zato što te ljubi. Oh, kad bi upoznao, kad bi upoznala moju ljubav. Isuse Bože, ljubav, ispuni nas svojom ljubav. Isuse Bože mira, ispuni nas svojim mirom. Molimo te, Gospodine Isuse, položi svoje ruke na braću i sestru. Obazijaj ih svojom svjetlošću. Oživi njihovu vjeru u tvoju prisutnost, u Euharistiji, u svetoj misi.
Hvala ti za tvoju riječ. Ja sam kruh života. Ja sam. Tko bude jeo od ovoga kruha, živjet će uvijek, neće nikada umrijeti. Tko bude moju krv pio, ja ću ga uskrisiti u posljednje dane. Isuse, klanjam ti se. Isuse, ljubim te, volim te. Hvala ti za tvoju prisutnost, za sakrament ljubavi. Hvala ti što nam daješ potpuno sebe. Božanski zaručniče, Isuse Kriste, nahrani nas svojom prisutnošću. Vjerujemo, Isuse, da si ovdje na poseban način u kovčegu Novog Zavjeta, u kruhu života. Daj da se hranimo, Isuse, tobom koji se kruh života. Da mi budemo jednim drugima kruh, da dijelimo jednim s drugima kruh. I da shvatimo one riječi, ne živi čovjek samo u kruhu, nego od svake riječi koja izlazi iz Božih usta. Tebi se, Isuse, klanjamo, divimo se Tebi, Bože naš, zato i pjevamo u pjesmu Divnoj Datle. Sveta Gospoda, kojoj se Krist blaguje, duša se napunja milosti i daj nam se zalog buduće slave. Kruh s neba dao si njima, aleluja. Pomolimo se, Bože, koji se ni nam u divnom sakramentu ostavi uspomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveta otajstva, tijela i krvi Tvoje, da vas da osjećamo u sebi plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Slijedi blagoslov sa presvetim sakramentom. Evo me. Thank you.
njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusa. Blagoslovljeno presveto srce Isusa. Blagoslovljena predragocijena krv Isusa. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti utješitelj. Blagoslovljena Velika Bogorodica, presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Bogu svojim anđelima i svojim svecima. Thank you.